Jedan od najvećih neuspjeha bosanske politike, tako je nazovimo nakon rata, jeste to što se bosanski jezik ne može, ne smije, zabranjen govoriti u manjem entitetu. Zabranjen, ukinut. Šta uopšte može ta bosanska politika ako za 30 godina nije uspjela u nečemu fundamentalno normalnom da osigura da svako govori svojim jezikom na svakom dijelu zemlje? Pazite ovo, u švicarskim kantonima bosanski jezik se može učiti, a u bosanskim entitetima se ne može učiti. I taj, u velikoj mjeri, i politički uspjeh tamo u Švici postigli su mladi koji uopšte nisu političari. Evo velike lekcije takozvanim velikim političarima. Vlasti u RS-u godinama diskriminišu djecu bošnjačke nacionalnosti koja u osnovnim i srednjim školama ne mogu pohađati nastavu iz bosanskog jezika. U Švicarskoj bosanski jezik se njeguje i uči, čime se čuva i jača bosanski duh. Gradovi Nušatel i Sion pozitivni su primjeri kako se i u tuđini njeguje maternji jezik, a inicijativa i upornost dvije mlade žene bosansko-hercegovačkog porijekla u saradnji sa bosanskim udruženjima u Švicarskoj dala je značajne rezultate. Ideja mi je bila da uključimo bosanski jezik u školski sistem, ne bi li roditelj možda malo ozbiljnije shvatili važnost bosanskog jezika. Mi smo 10 godina čekali saradnju sa našom ambasadom. Kanton Valais, gdje živimo, i naš grad Sion su već pokušavali od 2011. da stupe u kontakt s našim ambasadorima kako bi razvili projekat na isti način kao i ostale države. Rezultat dugogodišnjeg rada i zalaganja. Učenici će u svojim đačkim knjižicama imati ocjene iz bosanskog jezika. Dugoročni cilj je omogućiti učenje bosanskog jezika na području cijele Švicarske. Nama je cilj održati bosanski jezik i bosansku kulturu na prostoru Švicarske. Sa tom asocijacijom smo uspjeli da uvedemo bosanski jezik u školski sistem kantona Neuchâtela. Za sad aktivne škole 3 imaju. I da, ove godine, znači nakon 10 godina čekanja, 25 učenika u Sionu će imati navedeno u školskoj knjižici na kraju ovog mjeseca da pohađaju bosanski jezik isto. Mogućnost da uče svoj maternji jezik učenici su prihvatili sa iznimnom srećom, što će u konačnici imati pozitivan utjecaj na mrežu njihovih prijateljstava i poznanstava sa mladima čiji korijeni potiču iz Bosne i Hercegovine. Djeca su bila redovna, djeca imaju ocjenu koja će biti u njihovim đačkim knjižicama na kraju školske godine i projekat je jako odlično funkcionisao. Oni svakog petka u Sionu dolazi sa velikim osmijehom, raduju se što će se družiti i eto, mislim, generalno uvijek su sretni. Ovakve inicijative vrlo su važne kako bi se sačuvao bosanski identitet. U mom istraživanju sam pokazala kako je bosanski jezik dio bosanskog identiteta. Ako pričate bosanski jezik, to znači da ste iz Bosne. Ako ste iz Bosne, to znači da pričate bosanski jezik. Naša djeca, to jeste djeca treće generacije koja su rođena u Švicarskoj, zaboravljaju bosanski jezik. Odnosno, jednostavno, nemaju pristup bosanskom jeziku jer većinski jezici uzimaju svo mjesto. Mi jednostavno smo shvatili da je naš identitet pun svega, znači naše zemlje porijekla i ove zemlje u kojoj živimo, svi ti jezici, sve te tradicije, kulture, a Bosna i bosanski jezik su, znači, nekako na prvom mjestu. Oni čine naš identitet i zbog toga je bitno da se to ne gubi, da se to širi. Primjer je ovo kako se čuva i gaji jezik, kultura i tradicije. Švicarska je BH omladini zagarantovala njihovo pravo da uče svoj jezik. U dijelovima Bosne i Hercegovine BH omladini to je pravo oduzeto.